Lijepi vam pozdrav iz Splita i dobrodošli u još jedan ljetni džir. I u današnjoj emisiji prošetat ćemo uzduž i poprijeko i kontinentalnim i priobalnim dijelom Lijepe naše. Zato ostanite s nama i u narednih 45 minuta evo što smo vam izdvojili za današnje druženje. U današnjoj emisiji predstavljamo vam splitsku grupu Libar. Razgovarali smo s pjevačicom Dorom Bačić. Pred nama je tradicionalna 44. međunarodna cestovna biciklistička utrka Memorijal Stjepan Grga. Mladena Burnača zatekli smo u Neumu i s njim razgovarali o njegovoj karijeri. Vodimo vas u Oroslavlje na 8. Demo Rock Festival. Splitski bend Libar u javnosti se prvi put pojavio 2007. godine. Tada se nije zvao bendom, već klapom, ali je prefiks nazivu glazbene skupine promijenio zbog glazbenog stila kojeg je devetorica glazbenika u grupi započela stvarati prije 3 godine. Tajne plove, šulja se i moja tajna šapka. Pozdravljam sve gledatelje emisije Ljetni džir. U našem današnjem razgovoru u emisiji ugostili smo dvojac iz grupe Libar, Ivanka Ivaniševića i Nikolu Čelana. Momci, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan. Bog, dobar dan. Evo, centralna tema našeg razgovora je izlazak vaših dviju novih pjesama, Tuđe oči i Lađe. Vi ste i Ivanko autor, pa nam recite više o pjesmama. Dvije pjesme, dakle Tuđe oči i Lađe, pjesme s kojima ćemo se predstaviti festivalskoj publici kako u Splitu, tako u Šibeniku ove godine. Druge su možda pjesme po senzibilitetu od onoga Libra prvoga, ali sve je to neka naša nova radionica, odnosno neki naš senzibilitet, ali eto, promijenili smo postavu pa je malo drugčiji zvuk. Dakle, to su pjesme s kojima najavljujemo izlazak nove ploče ili novi materijal. Za sada Tuđe oči su jako dobro prošle, još uvijek dobro prolaze, vrte se po radijima, u planu je nekakav spot. Tu smo pjesmu snimili u suradnji sa splitskom grupom Shane i izuzetno smo ponosni kako momci iz grupe Shane, tako ekipa iz Libra na ovu prezentaciju na Splitskom festivalu kojeg je kasnije urodila i trećom nagradom žirija i što je bio strašno dobar povod za jedan jako dobar tulum kasnije. Svakako Lađe ćemo čuti na Šibenskom festivalu, no vi ste već upoznali publiku na svojim koncertima sa svojim novom pjesmom. Pa nam eto recite kako je publika već sada prije festivala primila pjesmu. Odlično, moram priznati odlično, svirali smo je par puta. Ja to čak i nisam toliko primijetio koliko ljudi iz benda, pa smo naš nova klavijaturista koji je baš oduševljen reakcijama, svirkom i svime. Eto, nadamo se da će se to prenijeti nekako ta zdrava, dobra emocija na što veći broj ljudi i da ćemo u konačnici za tu pjesmu snimiti spot kako bi što bolje promovirali novi materijal. Nikola, evo sad nam je autor pjesama otkrio da je publika jako dobro primila nove pjesme. No, kad će spot? Pa evo, nekako se nažalost ispostavilo da je ovo cijelom poslu oko vođenja benda u Hrvatskoj nekako najteže iskamčiti novce i sredstva za snimanje spotova od izdavača, tako da su uglavnom te stvari ostavljene nama na naš osobni napor, dobra volja, snalaženje, znanje, sreća, pa imamo ljude u bendu kao Sina Jakelić koji je profesionalni u biti autor videa, spotova, video meštar, pa onda neki spotovi se dogode, eto kao što se dogodio naš zadnji spot koji je završio na MTV-u, ne mogu reći ti zbogom iz čiste njegovog nekog nadahnuća. Tako da vrlo vjerojatno će se i za jednu od ovih pjesama dogoditi. Mi smo trenutno u situaciji da nemamo izdavača, znači trenutno smo slobodni od svega jer čekamo da se neke stvari iskristaliziraju tu oko posla, izbacujemo pisme baš prebacili smo se na ovaj do it yourself način rada i to će trajati još neko vrijeme dok ne vidimo šta se događa zapravo u hrvatskoj diskografiji, ali eto, možda malo pati proračun za spotove, tako da ćemo
prije jeseni teško da ćemo išta od spotova vidjeti, iako eto, tri stvari nove su, dvije su već izašle, treća je u pripremi i ona će isto vani na jesen, tako da mi smo se uvatili muzike, rada u studiju, a za spotove ćemo zapet negdje tamo možda od 9. mjeseca. Sljedeća stvar koju spremamo znači za šanson u Šibeniku je pjesma Lađe koja je također snimljena i puštena je vani, može se pogledati na YouTube-u, poslušati. Znači mi pjesme koje uzimamo, sami smo sebi nekakav lakmus, vidimo kakva je naša reakcija na pjesme. Tuđe oči smo odlučili izvesti na festivalu kad smo u studiju čuli demo snimku Ivankovu i vokalni aranžman koji je jednostavno na to naše prvoj reakciji se zasniva. Sve dobro se dogodilo u Libru na taj način. Dite kad smo čuli demo, Vrime radi svoje, najbolje pisme Libra uopće. Tako da jednostavno sami smo sebi na taj neki način kriterij. Pjesme jesu na prvu u tekstualnom smislu što se tiče samo ljubavne tematike, ali ima i ta neka druga komponenta koja možda čini sve to skupa različitijim od svega ostalo što se momentalno nudi. Pa primjerice u Lađama vi možete shvatiti recimo da osoba pjeva neko svojoj staru ljubavnoj davnoj čežnji, inače ljubavnoj čežnji. Međutim, ljubavna čežnja ne mora biti samo prema nekakvoj fizičkoj osobi. Može biti i prema nekom mjestu, može biti i prema nekakvom ljudskom idealu, može biti, ne znam, ljubav prema umjetnosti, ljubav prema, ne znam, što god hoće. Znači, možda se čak u Lađama najbolje vidi čitava ta priča o putovanju ljudskog duha, koji kasnije reagira na stvari na način na koji reagira, dakle, iz kojeg izlazi se ono lijepo što je čovjek u povijesti svoje civilizacije izbacio, znači od umjetnosti, sporta, filozofije, književnosti, ne znam, svega toga lijepo umjetnosti, jeli? Sad već krojimo, zapravo od prošlog ljeta, krojimo novi album za koji smo se odlučili da neće ići, znači ne radimo album na način da u tajnosti stvaramo pjesme pa će u jednom trenutku taj album ugledati svjetlo dana, jer jednostavno u svijetu je danas trend da se rade pjesme, a ne albumi iz mnoštva razloga, tehničkih, diskografskih i tako, lakše ispromovirati pjesmu nego album. Znači vaš novi album će se predstaviti javnosti u potpuno novom ruhu? Tako je, bit će raznorodan dosta, bit će svakakvih, znači od baladnih pjesama poput kakva je Oprosti mi prošle godine, preko ovog neoromantičarskog, recimo šetnje kroz vrijeme, znači ako su Tuđe oči nekakva produkcija 80-ih, Lađe su nekako na 90-te bacaju po zvuku, onda će odrasli biti recimo neki iskorak u 21. stoljeće gdje ćemo napokon uvatiti priključak sa zbivanjima na svjetskoj sceni. Je li onda koncem godine možemo očekivati drugo izdanje Libre? Teško. Još smo, kako je Nikola rekao opet, mi smo još uvijek bez izdavača. Za sada nekako to nam čak i ne loše ide, budući da koristimo taj marketinški aspekt tih festivala na kojima se pojavljujemo. Za sada smo još slobodni, pa vidit ćemo tek poslije rock offa šta ćemo s tim. Za sada ide ovako, pa ćemo vidjeti. Nikola, vi ste rekli, album je ispromoviran, pjesme su se ispuhale, da se tako izrazim kao i vi, no i dalje publika željno iščekuje vaše koncerte i dalje dolaze ista lica na vaše koncerte. Što mislite, zašto su vam toliko vjerni, premda je to 2,5 godina prošlo od izdanja vašeg prvog albuma? Pa interes ne jenjava za Libar od prvog dana, znači od 2007. godine još kad smo ka eksperimentalna klapa počeli i to je najveća sreća naša što nam se dogodila u svemu ovome, znači da jednostavno omogućeno nam je da radimo ono u čemu smo najbolji i možda je to upravo odgovor na to pitanje. Mi smo, znači jednostavno radimo ono što nam ide i što volimo i to se osjeća, nalazimo se u mediju u kojemu te emocije, ti osjećaji, te energije izlaze vani najneposrednije. I jednostavno, evo, i ovaj naš koncert zadnji na pijaci pokazuje da ne da samo ista lica dolaze, znači da naša baza fanova ostaje vjerna, nego se neprestano širi, regrutiraju se novi. Imali smo neki dan izvanredan koncert u Trsteniku na Pelješcu, znači mjesto, ja mislim, koje zimi ima 94 stanovnika, otprilike, mislim da mi je neko rekao, ne želim, ispričavam se ako griješim, ali to je bilo toliko, ne znam, kao prošle godine u Starigradu, ajmo reći MTV-evski koncerti u malim dalmatinskim mistima.
Što to znači? Objasnite nama laicima koji ne razumijemo što je to MTV-evski koncert. To je koncert u kojemu ti, recimo u Starigradu, nakon što odradiš ispred, ne znam, par stotina mještana i domaćih turista, u jednom trenutku na koncert ti upadne kontingent Australaca, njih stotinak, dobi oko 20 godina i toliko se razlude na naše kavere da se u jednom momentu osjećaš kao da si, ne znam, u O2 areni, pa ne u Starigradu, pred turistima. Jednostavno, eto, imamo i sreću i radili smo na tome godinama da imamo taj koncertni repertoar koji sadrži podjednako naše autorske stvari i ovaj repertoar domaćih i stranih kavera, u čemu stvarno, znači u Librovoj ponudi se svako može naći. Osim što imamo pjesme, recimo za, ne znam, naše najveći hitovi Ka šta je dite, mi držimo za njoj i pokazuje se i na YouTube-u i stalno i trajno te pjesme pokazuje da je to pjesma koju može svako slušati. Znači mogu je slušati alternativci, metalci, publika koja ide na narodnjake, klapska publika, znači na neki način imamo taj eklektični moment koji funkcionira, koji se prepoznaje i jednostavno svi smo i toliko naslušani, izdresirani u glazbi svih mogućih žanrova, od klasične ozbiljne glazbe do svih vrsta rock'n'rolla, elektronike, klubske glazbe, do nemam pojma, da eto, pokrivamo sve ono aspekte ponude koja može nekoga zanimati, jednostavno imamo taj mainstream nam je sudbina upravo zbog toga. Znači Dite i dalje vodi glavnu riječ na vašem glazbenom repertoaru autorskih pjesama, na koja vaša obrada je najviše tražena, najviše zastupljena, koja najbolje kotira među publikom? Pa najviše vole, imamo taj blok od 3 naše prve koje smo još izveli kao Klapa Libar. To su pjesme Men se duša od tebe ne rastaje, Johnnyja Štulića koja je bila prvi naš objavljeni cover. Zatim Bi mogo da mogu Haustora i Pusti da ti Leut svira Dubrovačkih trubadura koju smo izveli u heavy metal verziji. To je pjesma koja je u biti Libru u prošlosti napravila ogroman posao i veliki iskorak jer se 3 tjedna nakon objavljivanja u momentu dok još smo bili u prelaznoj fazi nismo uopće znali šta će biti sa Klapom, to jest sa bendom, tadašnjom Klapom, kasnijim bendom, našla se 3 tjedna zaredom na prvom mjestu jadranske top liste. Znači, dobili smo smash hit u momentu kad praktički nismo postojali. Nakon toga se formirala ova postava i to su pjesme ti kaveri koji su zaživjeli. Od stranih stalno pridodajemo nove, Depeche Mode nam je od prvog momenta Enjoy the Silence, jedna od naših najvažnijih obrada, neke smo obrade izbacili, svirali smo Muse, svirali smo Aha, kako se postava mijenja onda malo i odabir pjesama, neke stvari izbacujemo, neke dodajemo. Sad jedna od interesantnih novih je Freedom Georgea Michaela, koja uvijek odlično prolazi na koncertima, pa Wicked Game, Chrisa Isaaca, Everything's Coming Up Roses, Blacka, i naravno finale našeg koncerta uvijek Road to Nowhere, Talking Headsa, to su pjesme koje jednostavno opstaju na našoj set listi. I evo sad su se oduševili, recimo sviramo Rolling in the Deep L i nju ne sviramo uvijek zato što nekako kod nas vlada neka fama da je to prekomercijalna stvar, međutim evo neki stranci su nas u Trsteniku upali da guys are playing Adele, fantastično, fascinira ih da muškarci izvode Adele višeglasno. Tako da ne znam, šta god napravimo, eto, dobije neki naš timbar i uklopi se u našu ponudu i zazvuči librovski. Hoće li onda možda te sve obrade pjesama poznatih domaćih i stranih autora naći se isto na jednom studijskom albumu ili promišljati? To je uvijek i to posao Nikola forsira i želi, s čime se mi slažemo naravno, međutim uvijek je taj prioritet autorske stvari, ali kako bih rekao, sve više raste želja i potreba kod više članova benda da se tako nešto napravi, jer tu postoji dosta pisama na kojima smo odrasli, koje volimo, bendova koje smo slušali i slušamo i pisama dakle, koje bi htjeli čuti u nekoj svojoj verziji. Tako da je to jedan dosta dobar izazov koji ćemo sigurno u budućnosti i ostvariti. Evo momci, ja vam želim da ostanete takvi kakvi jeste i da uspijete u svom naumu, da objavite uskoro taj studijski album i možda taj cover album. Hvala vam. Hvala li. Spasi život krade, more vrati, vrime brati.